križni put, put obraćenja. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Uvodna molitva. Gospodine, svatko je od nas pošao nekim svojim putem. Putevi su različiti i često ne stignemo kamo smo naumili. Naši odabrani putevi ponekad nam donose teškoće, razočaranja i nemire. Tvoj križni put je težak, ali ti si ga slobodno odabrao, znajući da je to jedini put koji vodi u život i vječno spasenje. Isuse, mi te pratimo na tvome križnom putu. Mi smo s tobom i suosjećamo s tobom tvoju bol, poniženje i padove. Učiš nas da trebamo ustrajati do kraja i doći do pobjede, do svog cilja. Udijeli nam milost da i mi ustrajemo na križnom putu koji nas vodi u život vječni. Amen. Prva postaja, Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isusa sude. Stoji pred mnoštvom koje ga s prijezirom gleda i stavlja na njega osudu, a on nema nikakve krivice. Tolika je dobra učinio ljudima. Gdje su sada svi oni kojima je pomogao? Isus gleda u mnoštvo, ali njih nigdje nema. Svi su ga napustili. Gospodine, tebe su osudili, a ti si sve branio i nikoga nisi osudio. Mi smo skloni osuđivanju drugih bez provjere i mimo istine. Prolazimo pokraj ljudi koji su nepravedno osuđeni, koji su nevini i čisti, i sve to mirno promatramo kao da oni nisu naši bližnji. Daj, Isuse, da ne osuđujemo druge svojim riječima neistine i ogovaranja. Podaj nam duha istine, Gospodine, da u njima otkrivamo tvoju sliku. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Dušom njenom razboljenom, rastuženom, razžaljenom, prolazi druga postaja. Isus prima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isuse, na tvoja ramena stavljaju teški križ. To su dvije grede, jedna okomita, druga vodoravna. One su susret
i poljubac neba i zemlje. S križem na kojem si ponio sve grijehe ovoga svijeta, krećeš na put Kalvarije. Rado ga uzimaš i nosiš zato jer nas ljubiš. Ti nas, Isuse, ljubiš svim srcem. U ovom trenutku nema nikoga ko bi ti pomogao. I to te boli. Gospodine, ti si prihvatio križ koji je simbol sramote, a teret je naših grijeha. On postaje još teži kada ne opraštamo, mrzimo i psujemo. Sjetimo se da nam je svaki dan darovan od Isusa. Budimo mu zahvalni i nemojmo više griješiti. Olakšat ćemo mu nošenje križa ako vjerujemo u njega, činimo dobro, iako smo uz one koji trpe. Prihvatimo svoje životne križeve i krenimo za Isusom. Pomozimo i drugima nositi njihove križeve. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. O, koliko ucviljena bješe ona uzvišena. Treća postaja, Isus pada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosliljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isus nosi teški križ pod čijim teretom pada. Prvi pad je težak, a put je još dalek. Isuse, svi te promatraju u čudu, ali najveće je čudo tvoje prihvaćanje teškog križa i poniženja. Ponižavaš se radi nas i naših grijeha da bi nas spasio. Svojim križem i padom otvorio si nam novi put. Postao si most između nas i Oca Nebeskog, da pomiriš sve nepomirene i izliječiš sve ranjene. Gospodine, i mi često padamo u grijeh, očaj i tugu. Pomozi nam da spoznamo svoje slabosti i grijehe, te da se iz njih dignemo. Daj da te grijehe oplačemo i da ti njima ne nanosimo toliku bol. Daj, Gospodine, da budemo pomoć bližnjima koji su pali pod teretom svoga križa, da budemo tvoja slika. Ulij u naša srca veliku i snažnu ljubav. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Bol bolova sve Četvrta postaja, Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosliljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Susreti obogaćuju. Oni mogu razveseliti i rastužiti. U životu se često susrećemo i pozdravljamo. Ovo je susret majke i sina, susret majčine ljubavi i sinovljeve patnje. Kratak, ali dirljiv susret, pun boli, ali i razumijevanja.
susret pogleda, a pogledi govore više od riječi. U tom susretu Marija je u svojoj boli bila sigurna da je njezin sin utjelovljeni Bog koji je došao spasiti čovjeka od grijeha. Marija je supatnica na Isusovom putu muke i križa. Ona je tu uz njega u njegovoj prevelikoj boli i patnji. Njezina ljudska i majčinska blizina hrabri njegovu ljudsku narav, a njegova božanska narav tješi njezinu ljudsku i majčinsku žalost. Gospodine, daj da u svom životu osjetimo da je Tvoja majka i naša majka, da je uvijek s nama na svakom mjestu, a posebno kad nosimo svoj križ. Daj da osjetimo da je Marija s nama u našim patnjama, da suosjeća s nama kako bismo svoj križ nosili radosno, strpljivo i s ljubavlju. Daj da i mi pronađemo Tvoj pogled u svom životu, kako bismo postali Tvoji navjestitelji. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Peta postaja, Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isus je iznemogao. Ne može dalje, osjeća nemoć. Šimun je tu blizu Isusa. Prilazi mu pun osjećaja prema njemu i pomaže mu nositi križ. Isus prihvaća njegovu pomoć. Ovaj susret s Isusom duboko se utisnuo u Šimunovo srce. Osjetio je snažan susret s Bogom. Takav je potreban i nama, da i mi možemo drugima biti Šimun Cirenac. Što sve čovjek može značiti čovjeku? Od kakve pomoći i utjehe možemo biti jedni drugima, posebno kad smo u nevolji i nosimo težak teret? Gospodine, nauči nas da jedni drugima pomažemo nositi križ. Pomažući drugima, pomažemo i sebi. Sretan je čovjek koji pomaže drugima. Daj da i mi dopustimo drugima da nam pomognu kad smo nemoćni. Jer lijepo je imati Šimuna Cirenca na svom životnom putu. Daj, Gospodine, da budemo zahvalni onima koji nam pomažu kad ne možemo dalje i kad nemamo snage. Da prihvaćajući njihovu pomoć osjećamo Tvoju ljubav i ljubav onih koji nam pomažu. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Ko protužit nećeš čistom, kada vidi gdje za Kristom razdire se srce. Šesta postaja, Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Veronika hrabro pristupa Isusu i pruža mu obični rubac da obriše lice. Puna je ljubavi i sažaljenja. Više od toga nije mogla učiniti za njega. Premda izvana neznatna, njezina pomoć je dragocjena.
odazvala se zovu bolnog lica i za uzvrat prima njegove svete crte. Isusovo lice utisnuto u njezin rubac označava koliko se ono duboko utisnulo u njezin dušu. U slici Kristova lica na svome rubcu prepoznala je lice Spasitelja. Gospodine, mi tvoje lice često prljamo svojim grijesima, nemirom i svađom. Daj da i mi znamo onima koji su uplakani i ostavljeni obrisati suze i lice. Veronika nas uči da moramo imati više srca za bližnje. Pružimo i mi i drugima naš rubac pomoći. Gospodine, daj da upadnicima i nevoljnicima prepoznamo tvoje lice i pomognemo. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Zarad grijeha svoga puka gleda njega usred muka i gdje bićem bijen bi. Sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Svi mi padamo. Drugi put pasti znači da umor raste, da je teret teži i da je izloženost sramoti veća. Isus ponizno pada, učeći i nas poniznosti. Dok svjetina zlurado promatra njegov ponovni pad, on skuplja snagu da dođe do vrha Kalvarije i ispuni svoje poslanje. Podiže se i nastavlja dalje nositi svoj križ. Gospodine, mi smo često obeshrabreni i izgubljeni nakon naših ponovljenih padova, neuspjeha i posrtaja. Ne dopusti da nas padovi posrtaju obeshrabre, jer snaga obraćenja nije u padovima, nego u hrabrosti i odlučnosti da se podignemo i nastavimo dalje. Teško nam je kada nas drugi promatraju kao slabe i nemoćne. Ne želimo nikoga razočarati, a ponajviše svoje bližnje. Želimo biti jaki. Budi uz nas, Gospodine, da sjedinjeni s tobom patnju i trpljenje predajemo očevoj volji, kako bi naše patnje i trpljenja postali blagoslov za nas i za druge. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Gleda svoga milog svijeta, ostavljenog sredo rečina, gdje se s dušom podijeli. Osma postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isus je izmoren pod teškim križem na ramenu. Toliko je pretrpio, a još ima snage tješiti druge. Na svom putu prema Kalvariji susreće žene koje plaču za njim. U njemu vide patnika u kojem gledaju svoju djecu. Žale ga i teško im je. Uz svu patnju i bol, Isus ima snage tješiti rasplakane žene. On ne misli na sebe, nego na druge.
govorim da ne plaču za njim, nego da svojim suzama oplakuju svoje grijehe i grijehe svoje djece. Između Isusa i žena dolazi do uzajamnog smilovanja. Isus želi da se ljudi obrate, da sebe i svoje živote predaju svemogućemu Bogu i tako dođu do sigurnog spasenja. On nosi križ boli po kojem dolazi spasenje cijeloga svijeta. Podnosi muku da otkupi naše grijehe. Gospodine, i mi stojimo među onim ženama koje te oplakuju. Koliko si samo ljudima pomogao, tješio ih, ozdravljao. Isuse, ti ovo ne zaslužuješ. Ti se uvijek smiluješ svima nama koji padamo u grijeh, koji ti nosimo veliku patnju. Ti nosiš križ po kojem dolazi spasenje svijeta. Prinosiš svoju muku da otkupiš naše grijehe. Mi nikada nismo sami jer ti si uvijek s nama. Tvoj duh nas tješi i vodi na životnoj stazi. Daj, Gospodine, da ne dozvolimo da itko prođe pokraj nas, a da mu nismo pružili barem riječ utjehe i suosjećanja. Isuse, ti budi najveća utjeha naše duše. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Deveta postaja, Isus pada treći put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isus pada treći put. Shrvan je, izmučen, ostavljen u svojoj boli. Nikomu ne pomaže. Pada na zemlju pod teretom križa. Ni ovaj put nije ostao ležati. Ustao je, uzeo svoj križ i na njemu ponio naše padove, boli i vapaje. Podigao se i pokazao nam put koji vodi u život. Gospodine, treći pad je još teži od prethodnih. Otkriva nam da i mi često padamo po teretu. Znamo da nema života bez padova. Teško nam je ustati. Jer se pouzdajemo u svoje snage i jer smo udaljeni od tebe. Daj nam snage da se i mi, motreći tvoje padove i podizanja, uvijek iznova podižemo, čak i onda kada mislimo da ne možemo ustati. Udijeli nam svoju odlučnost i poniznost, da se pouzdajemo ne u svoju ljudsku slabost, nego u tvoju božansku svemoć. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Neka ljubav srca moga gori sve za Krista Boga, da mu usvem Deseta postaja, Isusa svlače. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isus je došao na Kalvariju. Onako izvrijeđan, ponižen i krvav, stigao je do cilja. Stoji, gleda narod i šuti. Taj isti narod koji mu je prije nekoliko dana klicao i slavio ga, sada mu se izruguje i ponižava ga. Dobro poznaje ljude,
zna koliko je čovjek slab, povodljiv, sklon grijehu. Ali oni ne znaju i ne vide onoga koji jest. Vojnici svlače s njega haljine. Izložen je ljudskoj sramoti i poniženju, izložen je pogledima mnoštva. Ipak ostaje miran, jer je svjestan da pripada Ocu Nebeskome. Gospodine, i nama je teško kada drugi upru prstom u nas. Pokazuju naše grijehe, kada nas stavljaju na stup srama. Žele nas razgolititi, a zaboravljaju ono dobro što smo učinili. Mi tada vidimo samo svoj grijeh i teško je shvatiti da i u tom trenutku pripadamo tebi. Ti nam na Kalvari evo pokazuješ da nas grijeh ne može odvojiti od tebe ako se vratimo i zaogrnemo tvojom ljubavlju i utjehom. Obuci nas u svoju ljubav, praštanje i poniznost. Suobliži nas sebi, da i mi mognemo sa svetim Pavlom reći: ne živim više ja, nego Krist živi u meni. Daj da u trenutku boli i povrijeđenosti ugledamo tvoje lice. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Jedanaesta postaja. Isusa pribijaju na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Kao da je vrijeme stalo. Sve je utihnulo, nastala tišina. Ni njegovi protivnici više ne govore. Položili su njegovo tijelo na križ, čavlima pribijaju njegove ruke i noge, a on trpi neopisivu bol. I mi čavlima svojih grijeha probadamo Isusovo tijelo. Mi ga razaramo. Koliki ljudi su danas pribijani na križ svoje samoće i patnje? Kad zatraže, nemaju nikoga ko bi im pružio čašu hladne vode. Bolnice i domovi puni su osamljenika i patnika. Gospodine, tvoje ruke krvare, a toliko su dobra učinile. Hvala ti što si toliko toga pretrpio za nas. Tvoja bol neka dodirne naša srca da bismo postali svjesni tvoje ljubavi za nas. Tvoje probodene ruke neka pomire sve zavađene, a tvoje probodene noge neka vrate sve one koji su odlutali od pravoga puta. Daj nam nova srca koja su spremna trpjeti iz ljubavi za druge. Razliji tu ljubav po Duhu Svetom u sva srca, da primljenu ljubav dajemo jedni drugima po našoj žrtvi i odricanju. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Neka dođu i na me za me podnesene, Sina Tvoga ranjenog.
12. postaja, Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojemu svetom križu otkupio svijet. Križ, patnja i smrt ulijevaju strah. Isus raspet na križu trpi preveliku bol, ali podnosi je strpljivo. U jednom trenutku viče iz svega glasa: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Je li ga napustila strpljivost? Ne, ne vapi on iz očaja. Naprotiv, to je molitva pravednika koji u najtežim trenucima, kad se osjeća ostavljenim, upire oči u Oca Nebeskoga i oslovljava ga. Zadnje njegove riječi u zemaljskom životu su riječi povjerenja i predanja Ocu. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Gospodine, ti si nam na križu predao sebe. Prinio si sebe kao jedinstvenu žrtvu koja izražava beskrajnu ljubav. Umro si raširenih ruku da bi zagrlio čitav svijet. Tvoj križ nama daje odgovor na sva naša pitanja o patnji i trpljenju. Smisao je tvoga križa u tvojoj ljubavi prema svakom čovjeku. Kroz trpljenje i mi osjećamo da smo u zajedništvu s Bogom. Svojom smrću ispunio si volju svoga Oca. Sada shvaćamo da je smrt zapravo dolazak k tebi u vječni život, jer ti si darovao sebe da bismo mi živjeli. To je prava ljubav. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Daj mi s tobom suze livat, raspetoga oplakivat, dokle di sobudem ja. Trinaesta postaja, Isusa skidaju s križa. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo te, jer si po svojem svetom križu otkupio svijet. Isus je ubijen na križu. Njegov životni put je okončan, posvuda tišina. Isusovo tijelo skidaju s križa i daju ga njegovoj majici. Silna bol probola je Marijino srce, ali je ipak izdržala taj teški trenutak kada je primila mrtvo tijelo svog sina u krilo. Tada su se ispunile riječi starca Šimuna: mač boli će probosti tvoje majčinsko srce. Svjetina koja ga je okruživala i njegovi učenici razbježali su se. Ali Marija ne bježi. Ona ostaje u svoga sina. Ostala je vjerna do kraja. Gospodine, kad nas patnja okruži, često izgubimo nadu da će ikad proći. Pred nama i dan postaje noć. Postajemo malovjerni i pitamo se, hoće li doći sva noć? Bože, tvoj sin je umro za nas kako bismo mi imali život u njemu. Ti ljubiš i one koji su te odbacili. Najveći dar koji si dao čovjeku je tvoj sin koji je došao u ovaj svijet da mi živimo po njemu. On je pomirnica za naše grijehe. Isuse, ti nam daješ ljubav i oprost u riječima: oprošteni su vam grijesi.
Znamo, Isuse, da se iz Tvoje smrti rađa novi život. Vjerujemo da ćeš nas oživjeti iz našega svagdašnjeg mrtvila, kako bismo i mi krenuli novim i ispravnim životnim putem. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj nam se. Trinaesta postaja. Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si po svojem svetom u križu otkupio svijet. Neprijatelji tvoji, neljudski su se ponijeli prema tebi. Svi oni koji su te mrzili, vrijeđali i udarali, otišli su radosni jer su mislili da su te pobijedili i uništili. I danas zlo želi ovladati svijetom, uništavajući sve koji nasljeduju tvoj sustav vrednota. Ne znaju da si ti nastanjen u srcima ljudi. Božju ljubav niko ne može pobijediti. Oni koji su bili uz tebe htjeli su te pokopati na dostojanstven način. Tvoje tijelo stavili su u grob zatvoren teškim kamenom. U grobu je tama, ali ti si, Isuse, svjetlost. I mi često znamo pokopavati svoje bližnje teškim riječima, ogovaranjem, osudom i mržnjom. Ti nas pozivaš da maknemo kamen kojim smo pokopali druge i otvorimo se prostranstvima tvoje vječne ljubavi. Gospodine, ti si blaga i ponizna srca. Daj nam snage da te slijedimo i svjedočimo za tebe. Mnogi odlaze s ovoga svijeta odbačeni i osamljeni, a mnogi su otišli nepomireni s tobom i bližnjima. Ti si pobjednik i učiš nas da pobjedimo sebe. 3 dana bio si u tamnom grobu. Odagnaj od nas tamu našeg života. Zapali u nama svjetlo svoje ljubavi, da donosimo tvoje svjetlo ovome svijetu. Daj da te uskrslog susretnemo i krenemo s tobom novim putem. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj. Petnaesta postaja. Isus je uskrsnuo od mrtvih. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosiljamo te, jer si po svojem svetom u križu otkupio svijet. Grob je prazan. Isus je uskrsnuo, smrt je pobjeđena. Veliki je kamen s njegova groba maknut. Isus se pojavljuje u punoj svjetlosti i slavi. Oslobođeni smo od gospodstva smrti i sjedinjeni smo s njime. Naš je Spasitelj pobjedio smrt i uskrsnuo od mrtvih. Njegovim uskrsnućem i mi smo spašeni i darovan nam je novi vječni život.
Gospodine, hvala ti na tvome uskrsnuću. Ti si pobjednik nad grijehom. Svojim uskrsnućem oslobodio si i nas gospodstva smrti i sjedinio sa sobom. Mi grešnici se kajemo, a ti nam, Gospodine, po svome milosrđu opraštaš i zauvijek postaješ naš spasitelj. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se. Kad mi zemlja tijelo primi, završna molitva. Gospodine, ti si nam pokazao kamo nam je i kako nam je ići. U ovom hodu proživjeli smo kušnje koje si prošao da bismo i mi prepoznali kušnje u našem životu. Nismo prepušteni sami sebi jer nas tvoja ruka uvijek prati. Svim te srcem molimo, Gospodine, da nas pratiš i budeš nam pomoć na našem životnom putu. Čvrsto vjerujemo da kroz žrtvu i prihvaćanje svoga životnoga križa dolazimo do spasenja. Amen. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš otkupitelj i njegova pod križem žalosna majka Marija. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen.